Idem do trafike da kupim duvan i gorki list. Noć, 3 sata. Sve je u snijegu. Stube pred ulazom, park, ulica, krovovi, svi automobili bijeli, nigdje nikog, tragovi mačaka, pasa, ptica, ljudi. Vraćam se. Zastanem svjež, lagan, tisuće i tisuće sjajnih zlatnih zvijezdica svjetluca u snijegu. Kao da nema smrti.